Hrvatska je odradila dvodnevni posjet srpskog predsjednika, odradila ga je i naša reporterka Damira Gregoret, s kojom ćemo ukratko nekako sumirati ovaj Vučićev posjet. Evo, burna 2 dana, osobito za novinara. Jučer nisi dobila priliku postaviti neugodna pitanja, danas ipak jesi. Da, po njega neugodno, ali zapravo pitanje koje je potpuno realno i suočavanje sa njegovom političkom povijesti, prošlošću, koja nije tajna, koja je dobro znana. I snimljena na kraju apsolutno krajeva. Vidjeli smo i na početku emisije, ali baš kao što cijelo to vrijeme on uvjerava u svoju paralelnu istinu, tako je danas bilo pomalo bizarno gledati i slušati te odgovore, kao da nikad nije ni bio u Šešeljevim radikalima, kao da nikad nije govorio to što smo malo prije vidjeli. Čak i u jednom trenutku optužio i kolegu da nikada nije govorio o Velikoj Srbiji. Zaista pomalo bizarno, a onaj novi moment uopće nije zapravo novi, nego je samo potvrda da nema tu nekakvog pomaka, odnosno točnije da od isprike, čini mi se, Tomislave, ništa. Još neko vrijeme neće biti ništa. Evo, predlažem da pogledamo još kratko dio današnjeg razgovora. Ovdje se ne radi o uvredama i klevetama, radi se o vrlo jasnom, svima dostupnom i danas se govori što ima 1995. Da vi ne mislite da bi kao zalog bolje budućnosti o kojoj cijelo vrijeme pričate bilo dobro da napravite taj korak, morate se ograditi od toga ako već očito ne želite se pričati? Ja sam vam već odgovorio na ovo pitanje, ne znam da li 10 puta da vam ponavljam, tako da izgleda da vi mene ne razumete, da vaše viđenje svega što se zbivalo u 95. i naše viđenje svega što se zbivalo u 95. je potpuno različito. Potpuno različito. Vi kada hvalite Oluju, to je praznik u Hrvatskoj i mi vas razumemo, a to je za nas dan tuge. I to je sve što imam da vam kažem po tom pitanju, da dalje ne objašnjavam. Evo, Vučić se i danas pokazao vrsnim retoričarom, vrlo vješto zapravo okreće teze iz ratnog huškača, od sebe zapravo uspije vrlo lako napraviti žrtvu, naravno ako mu netko povjeruje, i sve to vidjeli smo bez i malo kanja i naravno bez isprike. Da, sve to bez ikakve isprike. Nismo nju mi realno ni mogli očekivati s obzirom na sve ono što smo i proteklih godina mogli čuti od njega, ali to nikako ne znači da bismo od takvog pitanja trebali odustati. Dapače, čak bih rekla, pogotovo u ovakvoj situaciji gdje on došao ipak u Hrvatsku u dvodnevni posjet i trebao je dati svakako takav odgovor. Uz odgovore i ispriku su jučer kroz prosvjed tražile udovice i dio branitelja. Tu smo imali danas jedan, rekla bih, paradoksalan trenutak u kojem Vučić brani predsjednicu od tih napada. Znamo da su i oni zamjerili što je rekla jučer na preskonferenciji, da su to zapravo marginalne skupine. Sad tu dolazimo do drugog problema, odnosno otvara se pitanje potpore oko koje se i danas pričalo, potpore predsjednici za drugi mandat. Naravno da ona računa i na njihove glasove i naravno da su je potrebni, da nije oportuno bilo davati takve izjave. Vidjet ćemo kako će se dalje u tom smjeru situacija razvijati. Izbori nisu još tako blizu, a hrvatska predsjednica je jučer dakle okomila, citiram, na pojedince s rubova političkog spektra. Prozvanima su se dakle osjetili svi koji su jučer izišli na ulice, a oštre zamjerke predsjednici uz braniteljske udruge stižu iz Sabora. Ivana Franjić. Branitelji i udovice s prosvjeda su predsjednici transparentima poručili: izdala si nas i ti. No uz Vučićev dolazak pravu lavinu reakcija predsjednica je izazvala ovom izjavom. Mi ne smijemo dopustiti da nam pojedinci s rubova političkog spektra ili s rubova bilo kakvog razmišljanja diktiraju politiku. Politiku, međudržavne odnose moramo definirati mi, državnici, i naravno ogromna većina naših građana koja podržava posjet predsjednika Vučića Hrvatskoj. Dio prozvanih branitelja preko društvenih mreža predsjednici poručuje da više nema njihovu podršku. Svi smo mi po vama marginalci s ruba političkog spektra i s ruba bilo kakvog razmišljanja, pa kako vas nije stid i sram. Čestitam, sad oholo, umišljeno, tašto i hladno, nezahvalno vladate samo razumom, ali očito malo ograničenim. Vjerujemo, ne zadugo. Na strani branitelja i udovica su i saborski zastupnici. Nisu politički marginalci, nego osobe koje su iznijele svoje mišljenja, a po meni su također i osobe koje, pa recimo, značajno utječu na stav HDZ-a, pa tako ne razumijem predsjednicu kad kaže da su to politički marginalci. Svađa na relaciji predsjednica branitelji neće dugo potrajati, smatra bivši ministar branitelja, no drži da je ovakva reakcija predsjednice više nego iznenađujuća. Jesu li ti ljudi s rubova političkog spektra?
To se zove politički šamar, dakle predsjednica je onima koji su bili spremni poginuti da bi ona postala predsjednica rekla iskreno što misli o njima i ja se ne bi puno upetljavao u taj dio, dakle neka marginalci s kraljicom riješe taj svoj prijepor. Udruga udovica hrvatskih branitelja Domovinskog rata će službeni stav iznijeti u četvrtak, a u međuvremenu možda i predsjednica objasni na koga je točno mislila. I dalje s nama Damira Gregor, i za kraj nekako da sumiramo, je li sada nešto jasnije gdje su Srbija i Hrvatska u međusobnim odnosima, evo, više od 20 godina nakon rata? Rekla bih da za sada nema nekih velikih pomaka, ali da, slažem se s tim, apsolutno da je dobro da se razgovara i da treba razgovarati. No od svega toga trebamo imati konkretnih, opipljivih dokaza, odnosno pomaka u svemu tome. Kad govorimo o opipljivim dokazima, onda bismo mogli spomenuti ove dokumente koje je donio jučer Aleksandar Vučić, ali svakako ima puno vrijednijih. Dokumenti iz Vukovarske bolnice, rekao je da će sve što ima, no zaista je pitanje hoće li se to i realizirati. Navikli smo kod njega na figu u džepu, ali opet s druge strane udruge Nestale kažu ići će idući tjedan, pokušat će iskoristiti tu priliku. Ima tu naravno i pitanje granica, dakle 2 godine ako ne idemo na sud. Također otvorena su i druga razna pitanja, no kažem treba pričekati da od toga vidimo što je točno to o čemu se radilo. Banski dvor i Pantovčak i njihov odnos, je li to iskoristio Vučić da bi poentirao? On je pak danas poslao poruku i Miloradu Pupovcu da pokuša ne podržati svaki zakon, jer znamo da manjinci drže Plenkoviću većinu, a ako to bude dovelo do situacije da to može osigurati bolji položaj Srba. Uz to, za kraj bih rekla, znamo da je jučer rekao Vučić 100 dana bez provokacije, evo čini mi se da je današnjim danom već to prekršio. Da, a onda će nakon 100 dana opet biti dozvoljeno, no u svakom slučaju dijalog nema alternative. Hvala ti lijepa Damira, bila je Damira Gregor na kratkoj analizi.